Pizzana, hitro. Hitro, zana. Danas nemali sekunca na podvodu kao što je to uobičajeno. U petak je križnjepurni križeć u isto ovijem. U ponedljak je 25. mjesecu i bit će redovito mjesečno trenanje. U 19 sati počinje zajedničko trenanje, a nakon toga posjeti će biti uvođeno u toku u 7 sati. Tijekom se uvijek se u ovom 7, odmah je u 30. Danas je 18 sati. Thank you.